Glagoljsko pismo, drevnoslavensko, ali i hrvatsko pismo od 9. stoljeća, jedan je od najupečatljivijih simbola hrvatskog nacionalnog identiteta. Upravo zbog toga neophodno je održati kontinuitet proučavanja ovog sustava koji je prvobitno bio korišten u evangelizacijske svrhe. Zapravo svaki znak toga pisma koji je ujedno i broj koji ima svoje leksičko ime koje možemo protumačiti, koji ima svoje značenje, zapravo podignut na razinu simbola koji je vrlo zanimljivo tumačiti i danas, ali istovremeno svaki od tih znakova je svojevrstan aspekt božanskoga, zato što je tvorac glagoljice Konstantin Čiril utkao kršćansku poruku u glagoljsko pismo, poručujući svima onima koji će naučiti glagoljicu: ja koji poznajem slova kažem da je dobro živjeti na zemlji veoma. Znači, povezao je tako svoje vrijeme sa svakim budućim vremenom i zapravo u svoj pismovni sustav utkao istinu koja će vrijediti dok je svijeta i vijeka, kako se to popularno kaže. Svako glagoljsko slovo, osim naziva, ima i duboko teološko značenje. Na određeni način glagoljica nas tako vodi kroz pavlovsku teologiju. Budući dakle da je to pismo na kojemu su napisane prve liturgijske knjige za Slavene, prvi književni tekstovi za Slavene, mislim da je jako važno danas govoriti o njemu kako bismo postali svjesni svojih korijena, kako bismo postali svjesni onoga što nas čini nacionalnom kulturom. Od dobivanja uglatog oblika u 14. stoljeću glagoljica se neprestano veže uz hrvatski narod, dok se obla glagoljica veže uz širi slavenski prostor. No nekako se stvara dojam kako je ovo pismo našem narodu puno više značilo u ranim 90-im kada se stvarala država, nego sada kada ga možemo sustavno i neometano izučavati i njegovati. Uvijek kada je hrvatski narod bio u nekakvoj opasnosti ili bilo koji drugi narod, dakle slavenski, on izvlači nekakve svoje nacionalne simbole kao braniče. Glagoljica je često upravo tomu služila, a tomu je služio i staroslavenski jezik. Poznat je primjer biskupa Štrosmajera u 19. stoljeću koji nastoji obnoviti Ćirilo-metodsku baštinu upravo zbog toga što je ona zajednička svim Slavenima bila. Cijela slavenska baština vezana je uz slovo, odnosno sporazumijevanje, za razliku od drugih zapadnih kultura koje su se vezale uz baštinu carstva ili kraljevstva. Zbog toga i ne čudi što je glagoljica nakon Domovinskog rata izašla u prvi plan. I dok je u javnosti zanos splasnuo, među znanstvenom populacijom to nije slučaj. Mi imamo relevantne institucije, Staroslavenski zavod recimo u Zagrebu, čija je glavna zadaća proučavati tu drevnu hrvatsku baštinu ostvarenu na trima zapravo pismima, jednako na glagoljici, na hrvatskoj ćirilici i latinici, ostvarenu hrvatsko-crkveno-slavenskim jezikom, odnosno posebnom inačicom, nacionalnom inačicom staroslavenskoga jezika, toga drevnog književnog jezika koje su također oblikovala sveta braća. Uz navedeno svakako treba istaknuti i činjenicu kako svaki filološki fakultet koji se bavi hrvatskim ili nekim drugim slavenskim jezikom u programu mora imati učenje staroslavenskog jezika i glagoljice. Na taj način preko studenata osigurava se kontinuitet glagoljaštva. Studentima nekako više nisu bliske teme formalnog rada u kojima se njih natjeruje pisati, transliterirati i čitati stare tekstove. To im sve manje postaje zanimljivo, a sve više u duhu postmodernističkog vremena u kojem živimo. Oni vole raditi na novim kreacijama, odnosno na novim tumačenjima. Nekako smo se zajedno, i profesorica i ja, pa i oni, u tome dobro snašli, tako da oblikujemo nove vidove tumačenja i čitanja glagoljičnog pisma, kao što su performansi, kao što su predstave, kao što su posteri, plakati, ankete, istraživanja, eksperimentalni filmovi, pokreti, plesovi, slike. Evo, na razne načine, u principu vrlo interdisciplinarno, pokušavamo pristupiti i tomu pismu i tomu jeziku koji je u mnogo čemu zahtjevan, a opet nam vrlo potreban, dakle staroslavenski
da bismo uopće razumjeli sustav morfološki, odnosno cjeloviti sustav suvremenog hrvatskog jezika. Od glagoljice se ne može u 21. stoljeću očekivati da ima uporabnu vrijednost u svakodnevnoj komunikaciji, ali svakako može imati svoju umjetničku vrijednost, pa čak i onu opće popularnu putem najobičnijih tetovaža. I tada ona govori mnogo, jer se preobličila, odnosno nekako se preosmislila u novi kod, a to je i onda umjetnički. Na ovom predavanju tako je glagoljica predstavljena kao igra raznorodnih znakova, jer u konačnici riječ je o pismu koje je ujedno slika, broj, ali i ime. Imati jedno takvo pismo koje je stoljećima ugrađeno u hrvatsko biće, svijest i poimanje kulturnog identiteta, bogatstvo je koje malo koji narod u svijetu ima.